Dobar dan svima i hvala vam na dolasku još jednom na preskonferenciju predsjednika Domovinskog pokreta. Predsjednik će dati kratku izjavu, a za pitanja ćemo ostaviti za kraj. Gospodine Penava, izvolite. Hvala lijepo, Doris. Nakon mene izjavu će dati i ministar Šušnjar, ministar Šipić, naravno naš domaćin gospodin Marko Žaja i naš uvaženi saborski zastupnik gospodin Stipo Mlinarić Čipe. Prije svega hvala vama na dolasku na tiskovnu konferenciju ovdje u grad Split, Splitsko-dalmatinsku županiju, gdje smo evo došli u sklopu obilaska našeg terena po netom održanim izborima i za EU parlament i za Hrvatski sabor, ali jednako tako i u sklopu obilaska terena vezano za naše unutarstranačke izbore koje imamo 31. ovoga mjeseca unutar Domovinskog pokreta. Upravo smo sada došli sa krajnjeg Hrvatskog juga, dakle iz Dubrovačko-neretvanske županije, čiji su predstavnici ovdje na čelu sa gospodinom Richardom Milunom i njegovim suradnicima. A jednako tako evo, zahvaljujem se i našim domaćinima iz grada Splita i Splitsko-dalmatinske županije. Imam i veliku potrebu zahvaliti se i prijatelju i suradniku, gospodinu Predragu Mišiću sa svojim prijateljima, kolegama, koji je naš politički partner i kao što sam rekao, prijatelj, čovjek s kojim apsolutno dijelimo svjetonazor, ali i puno toga drugoga, koji je također evo, priključio nam se u Splitu kako bi dao svoju podršku. Što se tiče samog procesa izbora koji se odvijaju unutar Domovinskog pokreta, ono što mogu reći da mi je izuzetno drago što sam dobio protukandidata na mjestu za kandidata za predsjednika Domovinskog pokreta u vidu gospodina Radića i nadam se po kojoj još kandidaturi, ali svakako mi je drago, mislim da bi bio loš scenarij, ono što sam ponavljao, da sam bio sam i jedini, ne bih to volio, ne bi to baš bilo demokratski i ljepše ovo svakako za vidjeti. Čestitam gospodinu Radiću evo što je izašao iz sjene, što se odlučio za kandidaturu. Drago mi je to vidjeti, čuti, jer stalno nam je nekako bio sakriven i prilikom kandidature za sabor, pa nikad taj mandat nije zapravo konzumirao, pa jednako tako sjetite se oko naše podrške koju je imao i od mene i od cjelokupne stranke za mjesto ministra. Pa se evo, nažalost, na pola puta predomislio i odustao. Nadam se da neće to ovaj puta biti, da će izdržati do 31. kolovoza i ustrajati na svojoj kandidaturi, jer to je demokracija. Ono što sam cijelo vrijeme komunicirao jeste da nitko, niti sam kao osoba i kao predsjednik Domovinskog pokreta, niti bilo tko od mojih suradnika nije ispaljivao otrovne strelice prema bilo kome iz Domovinskog pokreta. Nažalost, mnogi su tu, da li zbog svog neiskustva, da li političkog, da li zbog nekakve zanesenosti ovom unutarstranačkom utakmicom. Zaboravili su da je ovo ipak unutarstranačka utakmica, da smo ipak pripadnici jedne stranke i da poslije toga treba sjesti za stol. Nažalost, vidimo da ta prljava i na mahove brutalna destruktivna kampanja se nastavlja. O tome će biti govora vjerojatno tijekom ove tiskovne konferencije. U tome maksimalno koliko je moguće nećemo sudjelovati. Apeliram i dalje da se maksimalno suzdržimo od tih prljavih stvari. Međutim, i nažalost, stvari bivaju izgovorene, da li zbog panike, da li zbog straha, da li zbog svijesti da argumenti i snaga na terenu malo staža i sada to nekome smeta ili to netko, bit ću pomalo i naivan, ne prepoznaje i pokušava to na sve načine oboriti. Da je to, da su to ipak miriše na nekakve duboke strukture, destruktivne i poručujem svima, poglavito našim članovima, simpatizerima, da im to...